Dobro večer svima i dobrodošli na Dorissimo Possibile, zajednički koncertni projekt triju glazbenih škola. Osnovne glazbene škole Contessa Dora iz Našica, glazbene škole Blagoje Bersa iz Zadra i glazbene škole Slavonski Brod. Ovaj projekt nastao je u čast 100. obljetnice smrti jedne od najvećih hrvatskih skladateljica Dore Pejačević. Kao vrhunac cijelog ovog projekta iznjedrila su se tri koncerta. Prvi večeras u Slavonskom Brodu, drugi sutra u Našicama u Dorinom gradu, a treći u sljedeću subotu u Zadru. Večeras ćete čuti pregršt sjajnih Dorinih skladbi, što u originalu, što u obradama, i neću dužiti. Uživajte u onome što slijedi. Thank you.
Thank you.
procvjetati.